Zamislite da ste upravo kupili automobil svojih snova. Snažan je, uglađen i ima onaj automatski mijenjač najnovije generacije koji mijenja brzine suptilnošću šapata. Jednog dana dolazite do semafora za koji znate da traje vječnost. Zbog mješavine udobnosti i stare navike naslijeđene iz automobila s ručnim mijenjačem, stavljate ručicu u položaj za parkiranje dok čekate. Kada se na semaforu upali zeleno svjetlo, pokušavate ubaciti u izravnu brzinu, ali ručica se osjeća kao da je zavarena za šasiju. Čujete užasan metalni prasak koji dolazi iz utrobe automobila i odjednom se vozilo pretvara u neživi objekt od 2 tone koji blokira promet. Jeste li znali da jednostavna pogreška pri parkiranju može odlučiti hoće li vaš automobil doseći 300.000 km ili će postati staro željezo prije 50.000? Zato ćemo danas raščlaniti 21 najkritičniju pogrešku u radu koju činite svaki put kada sjednete za volan. Ostanite, jer je pogreška broj 7 nešto što 90% ljudi svakodnevno radi pogrešno i predstavlja tempiranu bombu za njihov džep. Broj 21. Prebacivanje u položaj za parkiranje u pokretu. Pogreška broj 21 je vrhunski izraz nestrpljenja za volanom i jedna od najrazornijih za fizički integritet mijenjača. Često se događa kada dolazite kući ili na posao, automobil se još uvijek kreće po inerciji nekoliko kilometara na sat i, prije nego što se gume potpuno zaustave, povučete ručicu u položaj park. U tom preciznom trenutku unutar mijenjača se oslobađa nasilna bitka koju nijedna mehanička komponenta nije dizajnirana dobiti. Da biste razumjeli štetu, morate vizualizirati zasun za parkiranje. Zamislite zupčanik koji se okreće zajedno s kotačima automobila i malu metalnu polugu, sličnu noktu, koja se pokušava uglaviti između tih zubaca kako bi blokirala kretanje. Ako se automobil još uvijek kreće, taj se kotač okreće. Prisiljavanjem poluge, ona počinje preskakati metalne zupce, stvarajući zvuk brzog lupanja koji mnogi zamjenjuju s običnim podešavanjem, ali to je zapravo zvuk uništavanja metala. Ovaj ponavljajući udarac može odlomiti polugu iz korijena ili, što je još gore, poslati krhotine kaljenog metala u protok ulja mijenjača. Kada te strugotine uđu u sustav, djeluju poput virusa. Putuju kroz tijelo ventila, grebući unutarnje cilindre i blokirajući solenoide koji kontroliraju promjenu brzina. Konačni rezultat obično je mijenjač koji trza, koji ostaje mrtav u jednoj brzini ili koji se jednostavno prestaje blokirati kada parkirate, pretvarajući vaš automobil u javnu opasnost koja bi se u svakom trenutku mogla otkotrljati nizbrdo. Mehaničari to nazivaju pogreškom lijenčine, jer njezino izbjegavanje zahtijeva samo čekanje 1 sekundu više da brzinomjer pokaže nulu. Ako cijenite svoj bankovni račun, pobrinite se da se svijet zaustavi prije nego što vaša ruka dotakne taj birač. Broj 20. Stavljanje u neutralni položaj na semaforima. Mjesto broj 20 vodi nas u vječnu raspravu koja je uzrokovala više kvarova nego rješenja. Mnogi vozači imaju pogrešno uvjerenje da prebacivanje mijenjača u neutralni položaj, dok čekaju da se upali zeleno svjetlo, pomaže u uštedi goriva ili smanjenju opterećenja motora. Ova praksa je ostatak vremena rasplinjača i ručnih mijenjača, ali u modernom automatskom mijenjaču to je recept za prijevremeno trošenje paketa kvačila i brtvi pod tlakom. Kada držite automobil u položaju za vožnju i pritisnete kočnicu na semaforu, pretvarač zakretnog momenta obavlja svoj posao. Apsorbira energiju motora putem hidrauličke tekućine. U ovoj točki nema fizičkog kontakta koji uzrokuje trošenje. Ulje jednostavno cirkulira i zagrijava se na kontroliran način. Međutim, pomicanjem ručice u neutralni položaj, a zatim ponovnim vraćanjem u izravni stupanj prijenosa kada se semafor promijeni, prisiljavate mijenjač da izvrši potpuni ciklus stavljanja pod tlak. Solenoidi se moraju otvoriti, tekućina mora napuniti bubnjeve, a diskovi kvačila moraju se uzubiti pod tlakom kako bi započeli kretanje. Ponavljanje ovog nepotrebnog manevra 50 puta dnevno u gustom prometu dodaje tisuće ciklusa trenja godišnje koje mijenjač nije trebao pretrpjeti.
S vremenom to uzrokuje da promjene postanu nestalne ili da osjetite oštar udarac svaki put kad pokrenete automobil. Osim toga, postoji sigurnosni rizik. Ako trebate izvesti brzi manevar izbjegavanja kako biste izbjegli nalet straga, izgubit ćete vitalne sekunde ponovnim uključivanjem u brzinu. Zlatno pravilo stručnjaka je jednostavno. Ako će se automobil zaustaviti na manje od 3 minute, ručica se ne miče s mjesta. Vaš mjenjač će vam biti zahvalan s godinama dodatne usluge. Broj 19. Ubrzavanje u praznom hodu ili kretanje iz neutralnog položaja. Na broju 19 nalazimo jednu od najnasilnijih i vizualno najprivlačnijih praksi za neiskusne vozače, ali koju stručnjaci za mjenjače smatraju mehaničkim samoubojstvom. Riječ je o ubrzavanju motora dok je automobil u neutralnom položaju, a zatim naglom pomicanju ručice u položaj za vožnju. Cilj je obično naglo kretanje uz škripu guma, ali ono što se zapravo događa je hidraulički i mehanički udar koji može slomiti kućište mjenjača. Kada okretaji motora rastu u neutralnom položaju, pumpa za ulje mjenjača okreće se velikom brzinom, stvarajući golemi pritisak koji čeka da bude oslobođen. Naglim uključivanjem u izravnu brzinu, sva ta energija se trenutno prenosi na tarne diskove i planetarne zupčanike koji miruju. To je kao da pokušavate zaustaviti kružnu pilu golim rukama. Toplina stvorena u toj mikrosekundi klizanja toliko je ekstremna da može vitrificirati materijal kvačila, uzrokujući da zauvijek izgube sposobnost prijanjanja. Šteta nije ograničena samo na diskove. Udarac može iskriviti ulazna vratila, slomiti nosače motora, pa čak i oštetiti diferencijal. Mnoga moderna vozila imaju elektroničke sustave zaštite kako bi to spriječili, ali čak i s njima. Stres kojem izlažete unutarnje gumene brtve je razoran. Brtva koja otkaže zbog prevelikog pritiska znači da će mjenjač izgubiti sposobnost zadržavanja u brzini, što rezultira popravkom koji obično premašuje tržišnu vrijednost rabljenog automobila. Ako tražite adrenalin, kupite trkaći automobil. Ako tražite pouzdanost, nikada ne tretirajte svoj svakodnevni automobil kao da je igračka za utrke ubrzanja. Broj 18. Isključivo oslanjanje na položaj za parkiranje. Pogreška broj 18 toliko je česta da je postala opasna društvena norma. Parkiranje automobila, stavljanje ručice u položaj P i izlazak bez aktiviranja ručne kočnice. Ako ste jedan od onih koji slijepo vjeruju tom malom položaju ručice, posebno na uzbrdicama, igrate ruski rulet s integritetom svog mjenjača i, moguće, sa sigurnošću svoje okoline. Kao što smo već spomenuli, položaj za parkiranje ovisi o maloj komponenti zvanoj zasun. Kada ostavite automobil na nizbrdici bez ručne kočnice, 2 tone težine vašeg vozila u potpunosti se oslanjaju na metalni dio koji nije veći od ljudskog prsta. To stvara brutalan bočni pritisak na ležajeve i unutarnje zupčanike. Jeste li ikada primijetili da je, kada želite izaći s nagnutog parkirališta, ručica izuzetno tvrda i proizvodi nasilan zvuk klonk pri pomicanju? Taj zvuk je oslobađanje zasuna pod ekstremnim pritiskom, što nagriza metal i slabi mehanizam. Ispravan način za to, koji odobrava svaki automobilski inženjer, je ritual od 4 koraka koji spašava živote i mjenjače. Prvo, potpuno zaustavite automobil nožnom kočnicom. Drugo, stavite ručicu u neutralni položaj. Treće, čvrsto aktivirajte ručnu kočnicu i otpustite nožnu kočnicu kako biste omogućili kočnicama na kotačima da apsorbiraju težinu automobila. Konačno, i tek tada, pomaknite ručicu u položaj za parkiranje. Na taj način zasun ostaje bez opterećenja i djeluje samo kao sekundarna sigurnosna mjera. Ako zanemarite ovaj postupak, nemojte se iznenaditi kada se jednog dana ručica blokira ili, što je još gore, mehanizam popusti i pronađete svoj automobil na ulazu u susjedovu kuću. Broj 17. Mijenjanje između vožnje naprijed i unatrag bez zaustavljanja. Stižemo do mjesta broj 17. Pogrešne navike koju obično činimo kada smo u žurbi prilikom manevriranja u uskim prostorima. To je ona tendencija da ubacite u hod unatrag dok se automobil još uvijek lagano kotrlja prema naprijed ili obrnuto.
Čini se kao fluidan i profesionalan manevar, ali za tijelo ventila vašeg mijenjača to je ekvivalent mehaničkog kratkog spoja. Automatski mijenjači rade preusmjeravanjem hidrauličke tekućine kroz labirint prolaza. Kada mijenjate smjer, računalo mora zatvoriti određena kvačila i otvoriti druga. Ako se automobil još uvijek kreće u suprotnom smjeru, unutarnji dijelovi se okreću u jednom smjeru, dok ih sustav pokušava prisiliti da se okreću u drugom. To stvara skok topline i masivno trenje na diskovima koji nisu dizajnirani za kočenje vozila, već za prijenos snage. Kočnice na kotačima su jeftine i lako ih je zamijeniti. Unutarnja kvačila mijenjača zahtijevaju skidanje cijele kutije i rastavljanje do posljednjeg vika. Vozači koji često čine ovu pogrešku obično primjećuju da s vremenom automobilu treba više vremena da uključi brzinu kada promijene položaj ili da dolazi do kašnjenja praćenog snažnim udarcem. To ukazuje na to da su unutarnje brtve počele popuštati ili da su se tarni diskovi istrošili do te mjere da više ne mogu čvrsto zagristi. Pravilo je nepomično. Automobil mora biti na 0 km/h s nogom na kočnici prije bilo kakve promjene smjera na ručici. To je sekunda pauze koja će vam uštedjeti tisuće u računima iz radionice. Broj 16. Spuštanje niz padine u neutralnom položaju. Pogreška broj 16 je mit o uštedi goriva koji odbija umrijeti, unatoč tome što ga je moderno inženjerstvo učinilo zastarjelim. Mnogi vozači suočeni s dugotrajnim spuštanjem na cesti odlučuju staviti ručicu u neutralni položaj, misleći da će se motor odmarati i da će se automobil slobodno kotrljati bez trošenja i jedne kapi benzina. Ovo je jedna od najopasnijih odluka koje možete donijeti, kako za vašu fizičku sigurnost, tako i za zdravlje vašeg automatskog mijenjača. Prvo, razgovarajmo o podmazivanju. Automatski mijenjači ovise o pumpi za ulje koju izravno pokreće motor. Kada stavite automobil u neutralni položaj, a kotači se i dalje okreću velikom brzinom zbog inercije niz brdice, unutarnji dijelovi mijenjača nastavljaju se brzo kretati, ali motor, budući da je u praznom hodu, uzrokuje da pumpa za ulje radi minimalnim kapacitetom. To znači da prisiljavate unutarnje komponente da se okreću uz nedovoljno podmazivanje i hlađenje. To je tiho trošenje koje kuha mijenjač iznutra prema van. Osim toga, s gledišta uštede, moderni sustavi elektroničkog ubrizgavanja puno su pametniji od prosječnog vozača. Kada ostavite automobil u izravnoj brzini dok se spuštate, sustav detektira da ne pritišćete papučicu gasa i gotovo potpuno prekida dovod goriva, koristeći kretanje kotača za održavanje rada motora. U neutralnom položaju motor mora trošiti gorivo kako se ne bi ugasio. No, najozbiljniji je gubitak kontrole. Bez kočenja motorom izlažete kočnice brutalnom toplinskom naporu koji može dovesti do njihovog otkazivanja baš kada su vam najpotrebnije. Broj 15. Neispravno vučenje vozila. Stižemo do mjesta broj 15 sa situacijom hitnosti koja obično završava mehaničkom tragedijom. Zamislite da se vaš automobil zaustavio zbog električnog kvara i odlučite da vas prijatelj odvuče nekoliko blokova do najbliže radionice koristeći uže. Ako je vaš automobil automatik i dopustite da se pogonski kotači okreću po asfaltu dok je motor ugašen, uništavate svoj mijenjač u stvarnom vremenu, a da niste ni upalili automobil. Kao što smo ranije spomenuli, pumpa za ulje mijenjača radi samo kada je motor upaljen. Ako vučete automobil s kotačima u dodiru s tlom, planetarni zupčanici i tarni diskovi prisiljeni su se okretati mehaničkom silom kotača, ali nema tekućine koja cirkulira kako bi ih podmazala, niti kako bi odvela toplinu stvorenu tom rotacijom. U manje od par kilometara suho trenje može doseći toliko visoke temperature da se unutarnje komponente zavare jedna za drugu, pretvarajući jednostavan električni kvar u popravak od $1000. Jedini siguran način transporta vozila s automatskim mijenjačem je na platformi gdje nijedan od njegovih pogonskih kotača ne dodiruje tlo. Ako nemate drugu opciju i priručnik proizvođača to dopušta u ekstremnim uvjetima, nikada ne smijete prelaziti 30 km/h, niti prelaziti udaljenosti veće od 5 km. Međutim, rizik je toliko visok da je profesionalna preporuka jasna. Ako se motor ne okreće, ne smiju se okretati ni kotači.
Usluga vučne službe s platformom beskrajno je jeftinija od novog mjenjača. Broj 14. Uopće ne koristiti ručnu kočnicu. Pogreška broj 14 je proširenje navike oslanjanja samo na položaj za parkiranje, ali se usredotočuje na potpuni nemar prema sustavu ručne ili parkirne kočnice. Mnogi vozači vjeruju da je ručna kočnica nešto što se koristi samo u automobilima s ručnim mjenjačem ili pri parkiranju na izuzetno strmim brdima. U automatici je to konceptualna pogreška koja stvara nepotreban zamor u cijelom pogonskom sklopu. Kada parkirate na površini koja se čini ravnom, uvijek postoji lagani nagib, koji ljudsko oko ni ne primjećuje. Otpuštanjem papučice kočnice bez aktiviranja ručne kočnice, automobil se pomiče nekoliko centimetara dok se zasun mjenjača ne zaključa. To malo ljuljanje koje osjetite je ukupna težina automobila koja udara o unutarnji mehanizam mjenjača. S prolaskom mjeseci i godina, ovaj stalni udar stvara zračnost u nosačima motora, u homokinetičkim zglobovima i naravno u samom mehanizmu za blokiranje mjenjača. Ručna kočnica je dizajnirana da drži automobil pomoću diskova ili bubnjeva kotača, koji su komponente podložne vanjskom trošenju i lako ih je zamijeniti. Mjenjač je dizajniran za pokretanje automobila, a ne da služi kao trajno sidro. Navika da uvijek povučete ručnu kočnicu, čak i u vlastitoj garaži, osigurava da mjenjač ostane opušten dok se automobil ne koristi. To je promjena navike koja ne košta ništa i koja dugoročno štiti preciznost promjene brzina. Broj 13. Ignoriranje malih kurenja tekućine. Na mjestu broj 13 ulazimo u područje neuspjelog preventivnog održavanja. Vozači često primijete malu crvenkastu mrlju na podu garaže i odluče je ignorirati, jer automobil i dalje dobro mijenja brzine. To je mehanički ekvivalent ignoriranju rane koja ne prestaje krvariti. U automatskom mjenjaču razina tekućine nije prijedlog. To je kritični operativni zahtjev za rad sustava. Za razliku od motornog ulja, koje podmazuje i čisti, tekućina za mjenjač, ATF, također je medij putem kojeg se prenosi snaga i izvršavaju promjene. Ako se razina spusti čak i malo zbog stare brtve ili isušenog spoja, hidraulički tlak unutar tijela ventila počinje varirati. To uzrokuje da se diskovi kvačila ne pritišću dovoljno snažno, što stvara lagano proklizavanje. To proklizavanje proizvodi toplinu, a toplina je neprijatelj broj 1 automatskog mjenjača. Mjenjač koji radi s malo tekućine izgara iznutra mnogo prije nego što se upali bilo kakvo svjetlo upozorenja na kontrolnoj ploči. Do trenutka kada osjetite da automobil proklizava ili da se okretaji povećavaju bez napredovanja automobila, šteta je obično već nepovratna. Vizualni pregled ispod automobila jednom tjedno i provjera razine tekućine. Ako vaš automobil ima mjernu šipku, najekonomičniji je način za izbjegavanje otpada. Mrlja od ulja je poziv u pomoć vašeg automobila. Ne čekajte da ostane bez glasa. Broj 12. Držanje noge na papučici gasa tijekom promjene brzine. Pogreška broj 12 je vozačka navika koja se uglavnom javlja pri izvođenju brzih manevara, poput polukružnog okretanja ili žurnog izlaska s parkirališta. Sastoji se od neotpuštanja papučice gasa dok pomičete ručicu iz položaja za vožnju unatrag u položaj za vožnju naprijed ili obrnuto. Iako većina modernih mjenjača ima elektroničku zaštitu, prisilno spajanje paketa kvačila dok se okretaji motora povećavaju nepotrebna je mehanička agresija. Kada je motor na 1500 ili 2000 okretaja u minuti, a vi ubacite u brzinu, razliku u brzini između motora i mjenjača moraju apsorbirati tekućina i diskovi. Držeći gas pritisnutim, eliminirate fazu meke sinkronizacije koja se događa tijekom praznog hoda. Rezultat je trzaj koji prolazi kroz cijelu liniju prijenosa, od pretvarača zakretnog momenta do poluosovina. Ova navika ne samo da troši tarne materijale, već i rasteže unutarnje lance, u slučaju mjenjača tipa CVT, ili oštećuje planetarne zupčanike u konvencionalnim mjenjačima. Ispravan način rada je uvijek podići nogu s gasa, pričekati da se motor spusti na broj okretaja u mirovanju, promijeniti brzinu, osjetiti da je mjenjač zahvatio, obično traje pola sekunde,
i zatim ponovno ubrzati. Fluidnost u radu potpis je vozača koji zna brinuti o svojoj investiciji. Broj 11. Forsiranje motora na hladno. Konačno, zatvaramo ovaj prvi dio poglavlja s mjestom broj 11, pogreškom koja utječe i na motor i na mjenjač. Mnogi vozači upale automobil ujutro i odmah izlaze na glavnu aveniju zahtijevajući maksimalno ubrzanje. Ono što zaboravljaju jest da je tekućina u mjenjaču puno gušća kada je hladna i ne teče istom lakoćom kroz uske kanale tijela ventila. Na niskim temperaturama ulju mjenjača treba nekoliko minuta da postigne svoju optimalnu radnu temperaturu, a to je trenutak kada njegova svojstva viskoznosti omogućuju potpunu zaštitu. Ako zahtijevate brze promjene stupnjeva prijenosa i visoke okretaje s hladnim uljem, unutarnje brtve trpe pretjerani pritisak, a diskovi možda neće dobiti odgovarajuće podmazivanje, što uzrokuje prijevremeno trošenje zbog kontakta metala o metal. Ne radi se o tome da ostavite automobil upaljen pola sata ispred kuće, što je također neučinkovito, već o laganoj vožnji tijekom prvih 5 ili 10 minuta. Izbjegavajte puna ubrzanja i dopustite da se igla temperature podigne prije nego što od mjenjača zatražite da radi pod stresom. Ova mala gesta jutarnjeg strpljenja može biti razlika između mjenjača koji traje 10 godina i onog koji počne otkazivati nakon 5. Broj 10. Pritiskanje kočnice i gasa istovremeno. Brake boosting. Pogreška broj 10.1 je od najrazornijih praksi koje vozač može nanijeti automatskom mjenjaču, često nazivana u svijetu performansi kao brake boosting ili kretanje uz pomoć pretvarača. Ova se tehnika sastoji od pritiskanja papučice kočnice lijevom nogom svom mogućom snagom dok se istovremeno desnom nogom ubrzava zbiračem u položaju za vožnju. Cilj je omogućiti motoru da poveća broj okretaja i stvori tlak pred nabijanja u turbomotorima, ili jednostavno da postigne svoj vrhunac okretnog momenta prije otpuštanja kočnice za munjevito ubrzanje. Međutim, ono što se događa unutar kućišta mjenjača je proces ubrzanog toplinskog uništavanja koji malo koja komponenta može podnijeti. U konvencionalnom automatskom mjenjaču, motor i mjenjač povezani su pretvaračem zakretnog momenta, hidrodinamičkom komponentom napunjenom tekućinom. Kada izvodite ovaj manevar, motor pokušava okretati unutarnju turbinu pretvarača golemom snagom, ali kotači su blokirani kočnicama, što znači da se ulazno vratilo mjenjača ne može pomicati. U ovom scenariju, 100% kinetičke energije koju proizvodi motor, a koja se ne pretvara u gibanje, pretvara se prema zakonima termodinamike u čistu toplinu unutar tekućine mjenjača. U pitanju su sekunde, temperatura ulja može skočiti iznad 150 ili čak 200 stupnjeva Celzijevih, trenutno premašujući točku kemijskog raspada tekućine. Ovo trenutno zagrijavanje uzrokuje ono što kemičari nazivaju toplinskom oksidacijom. Ulje mjenjača, ATF, gubi svoja svojstva podmazivanja, a njegovi zaštitni aditivi se razgrađuju, pretvarajući se u ljepljivi i kiseli lak. Taj se lak počinje taložiti na najosjetljivijim komponentama, kao što su kontrolni solenoidi i ventili hidrauličkog tijela. Osim toga, ekstremna toplina uzrokuje da elastomerne brtve i gumeni spojevi postanu krti. Samo jedna sesija ovakve vožnje može smanjiti životni vijek mjenjača za desetke tisuća kilometara, ostavljajući tarne diskove karboniziranima i hidraulički sustav podložnim katastrofalnim kvarovima zbog začepljenja spaljenim sedimentima. Broj 9. Ignoriranje trzaja ili laganog proklizavanja. Mjesto broj 9 usredotočuje se na pogrešku u dijagnozi i stavu, samozadovoljstvo pred ranim simptomima kvara. Mnogi vozači primjećuju da povremeno mjenjač vrši promjenu stupnja prijenosa na nepravilan način uz mali metalni udarac ili ono što je tehnički poznato kao proklizavanje, gdje okretaji motora neproporcionalno rastu prije nego što se sljedeća brzina uključi uz trzaj. Budući da su to simptomi koji ponekad nestaju nakon nekoliko minuta vožnje ili se javljaju samo sporadično, sklon se misliti da su to mušice automobila. Ovo je nemar koji popravak od nekoliko stotina eura pretvara u potpunu zamjenu od nekoliko tisuća. Proklizavanje je nedvosmislen znak da su tarni diskovi unutar paketa kvačila izgubili sposobnost prijanjanja.
Ovi su diskovi prekriveni keramičkim ili specijaliziranim papirnatim materijalom koji im omogućuje glatko spajanje pod hidrauličkim tlakom. Kada je tlak nedovoljan zbog istrošenog solenoida ili degradirane tekućine, ili kada se tarni materijal istrošio uporabom, diskovi klize jedan od drugi. Ovo trenje stvara ekstremnu lokaliziranu toplinu koja oslobađa mikroskopske čestice izgorjelog materijala. Te čestice putuju kroz cijeli krug mjenjača, djelujući kao abrazivno sredstvo koje brusi unutarnje stijenke, pumpe za ulje i prolaze tijela ventila. Ignoriranje ovih trzaja znači dopuštanje mjenjaču da izvrši samokanibalizaciju. Svaki put kada osjetite taj trzaj, mjenjač gubi strukturni materijal. Ono što počinje kao jednostavno kašnjenje u primjeni tlaka može dovesti do toga da sedimenti potpuno blokiraju filtar mjenjača, uzrokujući potpuni gubitak tlaka i ostavljajući vozilo nepokretnim. Moderna tehnologija omogućuje da se pomoću profesionalnog skenera promatraju vremena prilagodbe kvačila. Ako računalo detektira da kvačilu treba više vremena nego što je normalno da se zatvori, sustav upozorava da je kraj blizu. Rješavanje problema u ovoj točki omogućuje čišćenje i zamjenu solenoida, ali ako se čeka da proklizavanje postane stalno, jedino pravo rješenje bit će potpuna rekonstrukcija. Broj 8. Nezagrijavanje mjenjača u ekstremnim klimatskim uvjetima. Pod brojem 8 bavimo se fizikom tekućina u uvjetima niske temperature. Postoji pogrešno uvjerenje da se samo motor treba zagrijati prije početka vožnje. Stvarnost je takva da je tekućina za automatski mjenjač, ATF, puno osjetljivija na promjene viskoznosti od motornog ulja. U podnebljima gdje temperature padaju ispod 0 stupnjeva, ATF postaje izuzetno gust, gubeći sposobnost brzog protoka kroz labirintne kanale tijela ventila, koji imaju promjer jedva poput ljudske dlake. Kada vozač upali automobil u ledeno jutro i odmah ubaci u drive kako bi ubrzao, izlaže mjenjač golemom hidrauličkom stresu. Zbog visoke viskoznosti hladnog ulja, pumpa mjenjača mora uložiti mnogo veći napor da bi pokrenula tekućinu. To može stvoriti kavitaciju, pojavu pri kojoj se u ulju stvaraju mjehurići zraka, koji kada se uruše, udaraju u metalne površine erozivnom silom. Osim toga, promjene stupnjeva prijenosa događaju se sa značajnim zakašnjenjem, jer tekućini treba više vremena da napuni komore klipova koji aktiviraju kvačila. Ovo kašnjenje uzrokuje da se tarni diskovi duže trljaju jedan od drugi prije nego što se potpuno blokiraju, što eksponencijalno ubrzava trošenje. Kako bi se izbjegla ova šteta, nije potrebno ostaviti automobil u praznom hodu pola sata, što je neučinkovito i zagađuje okoliš. Ispravna metoda je upaliti motor i nakon 1 minute polako pomaknuti ručicu kroz sve položaje. Parking 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 30, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, reversa, neutro i drive, zadržavajući svaki položaj oko 10 sekundi. To prisiljava tekućinu da cirkulira kroz različite krugove i da se zagrije putem kontroliranog trenja u pretvaraču zakretnog momenta. Nakon početka vožnje treba voziti iznimno glatko, izbjegavajući nagla ubrzanja ili promjene stupnjeva prijenosa na visokim okretajima, dok indikator temperature motora ne dosegne svoju normalnu radnu točku, što se obično podudara s prihvatljivom temperaturom tekućine mjenjača. Broj 7. Korištenje bilo kojeg univerzalnog ulja. Mjesto broj 7.1 je od najvećih uzroka iznenadne smrti u modernim mjenjačima. Korištenje neispravnih tekućina. Nekada je gotovo svaki automobil mogao koristiti tekućinu tipa Dexron 2 ili Mercon. Danas su mjenjači izuzetno specifični inženjerski dijelovi s jedinstvenim mehaničkim tolerancijama i kemijskim zahtjevima.
Međutim, mnoge neovisne radionice i trgovine rezervnih dijelova promoviraju takozvane univerzalne tekućine ili tekućine za više vozila, tvrdeći da ispunjavaju specifikacije desetaka različitih proizvođača. Ovo je kemijsko pojednostavljanje koje može biti kobno. Svaka tekućina mjenjača formulirana je s vrlo specifičnim paketom aditiva koji određuje njezinu viskoznost, otpornost na oksidaciju, sposobnost odvođenja topline i, što je najvažnije, njezin koeficijent trenja. Neki mjenjači zahtijevaju tekućinu koja je vrlo skliska kako bi se omogućile neprimjetne promjene stupnjeva prijenosa, dok drugi, poput onih s dvostrukim kvačilom ili onih s visokim okretnim momentom, trebaju tekućinu s modifikatorima trenja koji pomažu diskovima da odmah čvrsto zahvate. Ako koristite univerzalnu tekućinu u mjenjaču koji zahtijeva tehničku specifikaciju visokog trenja, diskovi će stalno proklizavati. Nasuprot tome, ako koristite previše agresivnu tekućinu u mjenjaču dizajniranom za glatkoću, promjene će biti nagle i oštetit će nosače motora i unutarnje zupčanike. Osim problema s trenjem, tu je i pitanje kemijske kompatibilnosti s unutarnjim materijalima. Brtve klipa i izolacija unutarnjih kabela mjenjača izrađeni su od specifičnih polimera. Tekućina s pogrešnim paketom aditiva može uzrokovati da te brtve nabubre, skupe se ili kemijski degradiraju, uzrokujući unutarnje curenje tlaka koje vozač neće primijetiti sve dok mjenjač potpuno ne prestane raditi. Zlatno pravilo je apsolutno: nikada ne prihvaćajte tekućinu koja na pakiranju izričito ne navodi da ispunjava točnu normu proizvođača vašeg automobila, na primjer ZF Lifeguard 8, Toyota VS, Mercedes-Benz 230 i 6.15. Štednja male količine novca na ulju najskuplja je investicija koju možete napraviti. Broj 6. Pranje motora vodom pod tlakom. Stižemo do broja 6 s pogreškom proizašlom iz estetike i pogrešno shvaćene čistoće. Prostor motora modernog automobila je džungla osjetljive elektronike, a automatski mjenjač je u svojoj biti računalo koje upravlja hidrauličkim tlakom. Oko kućišta mjenjača nalaze se brojni senzori brzine, senzori temperature i, iznad svega, glavni konektor koji povezuje upravljačku jedinicu s unutarnjim solenoidima. Ove komponente su dizajnirane da izdrže vlagu iz okoliša, prskanje s ceste i ekstremnu toplinu, ali nisu dizajnirane da izdrže mlaz vode pod tlakom od 100 bara koji dolazi iz visokotlačnog čistača. Kada osoba usmjeri mlaz vode pod tlakom prema mjenjaču kako bi uklonila prašinu ili male mrlje od ulja, sila vode može probiti gumene brtve električnih konektora. Jednom kada voda prodre u unutrašnjost konektora, kombinacija električne energije i minerala iz vode pokreće gotovo trenutačni proces elektrolize i galvanske korozije. S prolaskom dana metalni pinovi prekrivaju se zelenim oksidom koji povećava električni otpor. To uzrokuje da signali koje šalju senzori stižu do računala neispravni. Mjenjač koji prima nestalne električne signale počet će se ponašati nepredvidivo. Može se dogoditi da iznenada prebaci u nižu brzinu pri visokoj brzini ili da uđe u način zaštite, gdje se mjenjač blokira u samo jednoj brzini, obično trećoj, kako bi se izbjegla veća šteta. Najgore je što je ova šteta obično isprekidana i vrlo ju je teško dijagnosticirati općem mehaničaru, što dovodi do zamjene skupih dijelova kada je problem bio jednostavno sulfatizirani konektor. Ako odlučite čistiti motor, učinite to s hladnim motorom, koristite specifična sredstva za odmašćivanje koja se nanose raspršivačem i isperite mlazom vode bez tlaka, uvijek štiteći električne komponente plastikom. Broj 5. Pogreška guma različitih veličina. Pogreška broj 5 čini se na prvi pogled problemom održavanja šasije, ali njezin je utjecaj na mjenjač izravan i razoran. Moderni automatski mjenjači u potpunosti ovise o podacima koje primaju od senzora brzine kotača, ABS senzori. Ovi senzori obavještavaju računalo mjenjača točno kojom se brzinom okreće svaka guma. Ako montirate gume različitih marki na istu osovinu, ili ako imate jednu novu, a drugu jako istrošenu gumu, ukupni promjer kotača varira. Iako je razlika tek nekoliko milimetara,
taj će se kotač morati okretati drugom brzinom kako bi prešao istu udaljenost kao i njegov par. Za računalo mjenjača ova razlika u rotaciji je signal da nešto nije u redu. U mnogim vozilima sustav će to protumačiti kao da jedan kotač gubi trakciju, nepotrebno aktivirajući sustave kontrole stabilnosti ili neprestano prilagođavajući proklizavanje pretvarača zakretnog momenta kako bi pokušao kompenzirati navodni gubitak prijanjanja. To stvara stalni ciklus rada unutarnjih komponenti koje bi trebale biti u mirovanju tijekom pravocrtne vožnje. Kod vozila s pogonom na sva 4 kotača, AVD, šteta je još brža. Razlika u okretanju prisiljava središnji diferencijal ili prijenosno kvačilo da neprestano rade kako bi apsorbirali tu razliku u brzini, što pregrijava prijenosnu tekućinu i na kraju lomi unutarnje diskove u nekoliko mjeseci. Čak i nešto tako jednostavno kao što je vrlo nejednak tlak u gumama može stvoriti ovaj učinak. Guma s niskim tlakom ima manji efektivni radijus i okreće se brže. Stoga održavanje mjenjača ovisi i o gumama. Od vitalne je važnosti da sve 4 gume budu istog modela i dimenzija te da se rotacija obavlja svakih 10.000 km kako bi se osiguralo ravnomjerno trošenje. Ako vam se probuši guma i morate koristiti rezervni kotač, koji je obično manje veličine, vozite malom brzinom i samo minimalnu potrebnu udaljenost do radionice. U protivnom ćete uništiti diferencijal i mjenjač svog automobila zbog običnog pitanja geometrije. Broj 4. Neprovjeravanje curenja rashladne tekućine. Smrtonosna mješavina. Na 4. mjestu nalazimo najkatastrofalniji scenarij za automatski mjenjač, u mehaničarskom žargonu poznat kao mliječni šejk od jagode ili ružičasto mlijeko. Kao što smo ranije spomenuli, mjenjač se mora hladiti, a za to koristi izmjenjivač topline koji je u većini vozila integriran unutar glavnog hladnjaka motora. Tekućina mjenjača cirkulira kroz unutarnje kanale okružene rašhladnom tekućinom motora. Problem nastaje kada hladnjak zastari ili kada se koristi nekvalitetna rašhladna tekućina koja nagriza unutarnje stijenke ovog izmjenjivača. Ako dođe do male pukotine u unutarnjem kanalu, tlak rašhladnog sustava motora, koji je obično konstantan, potiskuje antifriz u unutrašnjost kruga mjenjača. U trenutku kada se rašhladna tekućina, koja je u osnovi voda i glikol, pomiješa s uljem mjenjača ATF, dolazi do razorne kemijske reakcije. Voda trenutno uništava ljepilo koje drži tarni materijal, pričvršćen za čelične diskove kvačila. U roku od nekoliko minuta tarni materijal se odvaja kao da je mokri papir, plutajući cijelim mjenjačem i začepljujući svaki prolaz ulja. Ova pojava se naziva mliječni šejk od jagode, jer crveno ulje, kada se pomiješa s bijelom ili zelenom rašhladnom tekućinom, poprima izgled guste ružičaste kreme. Jednom kada ta tekućina uđe u mjenjač, šteta je praktički nepovratna. Gumene brtve nabubre i deformiraju se, a unutarnje elektroničke komponente trpe kratke spojeve. Jedini način da se to spriječi je provođenje rigoroznog održavanja rašhladnog sustava motora, mijenjanje antifriza svake 2 godine kako bi se spriječilo da postane kisel i izgrize hladnjak iznutra. Ako ikada provjerite razinu rašhladne tekućine i vidite mrlje od ulja, ili ako ulje mjenjača izgleda mliječno, ne pomičite automobil. Otkrivanje u prvih 5 minuta moglo bi spasiti mjenjač, ali 5 km kasnije mjenjač će biti staro željezo. Broj 3. Vožnja s neispravnim rashladnim sustavom. Pogreška broj 3 je proširenje prethodne, ali usredotočena na operativni toplinski stres. Mnogi vozači zanemaruju manje probleme s temperaturom u svojim motorima, poput termostata koji se povremeno zaglavi, ventilatora koji stvara buku ili hladnjaka koji je djelomično začepljen vanjskom prljavštinom. Logika prosječnog vozača je, dok igla ne dođe do crvene zone, nema problema. Međutim, za automatski mjenjač, rad na samo nekoliko stupnjeva iznad njegove idealne temperature je spora i tiha smrtna presuda. U inženjerstvu mjenjača postoji empirijsko pravilo. Za svakih 10 stupnjeva Celzijevih koje tekućina radi iznad 90 stupnjeva njezine optimalne temperature, životni vijek ulja se prepolovljuje. Ako je normalna temperatura vašeg motora 90 stupnjeva,
ali zbog lošeg rašladnog sustava radi na 100 stupnjeva, vaše ulje u mjenjaču degradira 2 puta brže nego inače. Na 110 stupnjeva degradira 4 puta brže. Pretjerana toplina kida molekularne lance ulja, pretvarajući ga u vodenastu tekućinu koja više ne može održavati hidraulički tlak potreban za čvrsto držanje kvačila. Kada je ulje pregrijano, mjenjač počinje doživljavati ono što zovemo mekanim promjenama. Vozač primjećuje da se automobil osjeća tromo, kao da se teško kreće. To je zato što unutarnja kvačila lagano proklizavaju zbog niske viskoznosti vrućeg ulja. Ovo proklizavanje zauzvrat stvara više topline, stvarajući začarani krug koji završava karbonizacijom tekućine. Održavanje hladnjaka čistim od insekata i prljavštine, osiguravanje rada ventilatora u svim brzinama i preventivna zamjena termostata zadaci su održavanja motora koji imaju izravan utjecaj na dugovječnost mjenjača. Broj 2. Gašenje automobila u brzini koja nije P. Mjesto broj 2 odnosi se na naviku gašenja koja se čini bezopasnom, ali može stvoriti ozbiljne sukobe u elektronici i mehaničkoj sigurnosti vozila. Mnogi vozači po dolasku na odredište imaju naviku ugasiti motor dok je ručica još uvijek u položaju drive ili reversa, a tek nakon toga pomiču birač u položaj parking. U modernim vozilima s elektroničkim biračima automobil obično automatski pomiče mjenjač u P, ali to stvara nepotreban stres na električnim aktuatorima i logici računala. Glavni problem leži u podmazivanju i upravljanju tlakom. Kada ugasite motor, pumpa za ulje mjenjača trenutno se prestaje okretati, uklanjajući sav hidraulički tlak iz sustava. Ako se automobil lagano pomakne, čak i nekoliko milimetara, dok pomičete ručicu iz D u P s ugašenim motorom, unutarnje komponente se pomiču bez zaštite uljnog filma pod tlakom. Osim toga, u automatskim mjenjačima položaj parking aktivira mehaničku komponentu zvanu zasun za parkiranje, što je mali metalni klin koji blokira izlazno vratilo. Ako se ovaj zasun umetne dok automobil još ima minimalnu inerciju i bez pomoći hidrauličkog tlaka koji upravlja glatkoćom mehanizma, dolazi do suhog udarca koji s vremenom može istrošiti ili slomiti zasun, ostavljajući automobil bez mogućnosti blokiranja pri parkiranju. S električnog gledišta, gašenje motora u brzini koja nije P može ostaviti upravljačku jedinicu mjenjača u stanju zbunjenosti. Prilikom ponovnog pokretanja vozila, računalo mora izvršiti niz provjera kako bi potvrdilo stvarni položaj unutarnjih ventila. Ako postoji neslaganje između onoga što računalo pamti i onoga što senzori detektiraju pri pokretanju, automobil bi mogao pokazati pogrešku na kontrolnoj ploči ili, u ekstremnim slučajevima, spriječiti pokretanje motora radi sigurnosti. Ispravan protokol uvijek mora biti: potpuno zaustaviti automobil, povući ručnu kočnicu, prebaciti ručicu u P i na kraju ugasiti motor. Broj 1. Navika vožnje u neutralnom položaju na nizbrdicama. Stigli smo do najteže pogreške, broja 1 na našem popisu destruktivnih vozačkih navika. Coasting ili vožnja u praznom hodu, neutralnom položaju na nizbrdicama. Ovo je uporan mit koji potječe iz doba automobila s rasplinjačem, kada se vjerovalo da stavljanje automobila u neutralni položaj na nizbrdici štedi gorivo, jer motor prelazi u prazni hod. U modernom automobilu to ne samo da je netočno, sustav ubrizgavanja potpuno prekida dovod goriva kada se spuštate u brzini, ali troši benzin za održavanje praznog hoda u neutralnom položaju. Već je i zajamčen način za uništavanje vašeg automatskog mjenjača. Dizajn automatskog mjenjača kritično ovisi o odnosu između broja okretaja motora i brzine kotača. Pumpa za ulje, koja osigurava podmazivanje i hlađenje svim planetarnim zupčanicima i tarnim diskovima, izravno je povezana s ulaznim vratilom, motorom. Ako stavite automobil u neutralni položaj dok se spuštate niz padinu brzinom od 100 km/h, motor pada na oko 800 okretaja u minuti. Pri tim okretajima pumpa za ulje isporučuje minimalni protok podmazivanja. Međutim, kotači okreću izlazne komponente mjenjača vrlo velikom brzinom. Prisiljavate unutarnje komponente da se okreću velikom brzinom dok je podmazivanje praktički nepostojeće.
Ovaj nedostatak podmazivanja uzrokuje zagrijavanje zbog suhog trenja u ležajevima i planetarnim zupčanicima. Osim toga, budući da je u neutralnom položaju, tekućina ne cirkulira dovoljno snažno kroz vanjski hladnjak, pa toplina stvorena inercijom ostaje zarobljena unutar kućišta. No opasnost nije samo mehanička, ona je i sigurnosna. U neutralnom položaju gubite kočenje motorom, što vas prisiljava na pretjeranu upotrebu radnih kočnica, koje se mogu pregrijati i otkazati, fenomen fadinga. A ako trebate iznenada ubrzati kako biste izbjegli prepreku, kašnjenje dok računalo pokušava sinkronizirati okretaje motora s mjenjačem koji se okreće velikom brzinom, izazvat će brutalan mehanički udar pri uključivanju brzine, koji bi mogao slomiti nosače mjenjača ili čak pogonsko vratilo. Nikada, ni pod kojim okolnostima, ne stavljajte mjenjač u neutralni položaj dok je vozilo u pokretu. Došavši do kraja ove tehničke analize o kemiji i navikama, jasno je da dugovječnost automatskog mjenjača nije pitanje sreće, već izravan rezultat discipline održavanja i rada. Raščlanili smo kako je toplina javni neprijatelj broj 1, bilo da je generirana agresivnim manevrima poput brake boostinga ili nemarom u rašladnom sustavu motora. Shvatili smo da tekućina mjenjača nije obično ulje, već precizna inženjerska komponenta koja ne dopušta univerzalne zamjene niti kontaminaciju vodom. Ritual njege za vječni mjenjač svodi se na poštivanje fizike sustava, dopustiti tekućini da postigne radnu temperaturu prije nego što se od nje zahtijeva napor, osigurati da gume ne zbunjuju elektroničke senzore i iznad svega razumjeti da ručica mjenjača nije igračka za uštedu goriva na nizbrdicama,